Stižemo u pravi trenutak, cijenjeni gledatelji, jer su momčadi predvođene glavnim sudcem Bruno Marićem ovoga trenutka izašle na terene, pa stoga idemo odmah baciti poglede na sastave još jedan put, iako ste neke pojedinosti iz onoga što su nam pripremili Stanko Mršić i Krunoslav Jurčić već čuli u našoj uvodnoj emisiji. Za Cibaliju, dakle, večeras Burča, Lukačević, Duvnjak, Kusić, Pavličić, Malčić, Šuljak, Radotić, Baraban, Milardović i Mazalović. To je momčad poredana po brojevima, međutim, kada je u pitanju taktički raspored, onda bi to trebalo otprilike izgledati ovako. Burča na vratima, s desna na lijevo, Radotić, nakon toga Duvnjak, Milardović, Lukačević, pa dvojica zadnjih veznih, Kusić i Mazalović. Ispred njih trojka, Baraban, Pavličić, Čuljak, Malčić službeno istureni jedini napred, međutim ne zaboravimo da je Pavličić ta jedna povučena špica i da se vrlo često iz drugog plana ubacuje kao drugi napadač. Stanko Mršić ima dosta problema jer mu nedostaju dva vrlo važna igrača, Medvid i Matić. Tu nema visine i zbog toga će biti u problemima većim dijelom u ovoj utakmici, pa onda ozljede su pogodile Makarina, Jurića, Šimunca, Vidovića. Bagarić je onako već dugo na oporavku. Na drugoj strani, kod Krune Jurčića, momčad sa ovim igračima, Butina i Banjez, Kovač, Kaleljo, Eto, Samir, Tadić, Badelj, Vrdoljak, Bićan i Sivonjić. Taktički, vjerujem, mnogi od vas znaju Dinamo u momčad, ali ići ćemo po redu, dakle, od Butine, pa onda Eto, Bićan, Kovač i Banjez, Badelj, Kaljelo, Vrdoljak, Samir, četvorka u sredini i Sivonjić i Tadić kao napadački dvojac. Bruno Marić je ovog trenutka pozvao momčadi i sve nas zajedno na minutu šutnje u slavu i počast tragično preminulom mladom zadarskom nogometašu. Na minutom šutnje odamo počast povodom sjećanja i obilježavanja godišnjice smrti igrača nogometnog kluba Zadra, Hrvoja Čustića, koji je preminuo na današnji dan 3. travnja 2008. godine. Godišnjica sjećanja na tragičnu smrt Hrvoja Čustića, koji je baš stradao u utakmici Zadra i Cibalije. Kod Dinama, čuli ste to još u uvodu, treba reći, dakle, nema Mandžukića, Tomića i Lovrena. Jurčić vjeruje da će Mandžukić biti spreman za tjedan dana, ali za ovu utakmicu ovdje jednostavno nije želio ništa s njim riskirati. Uz Brunu Marića danas su još sudci Josip Avajić i Damir Pervan, Koprivnica, odnosno Bjelovar. Četvrti sudac je Igor Križanić. Evo jedne lijepe koreografije tamo koju su napravili ultrasi za početak ove utakmice na onoj istočnoj strani. Idemo dakle vidjeti što će nam ponuditi Cibalija i Dinamo. Ni Hajduk, ni Zagrebčani u prvim nastupima ove sezone ovdje pored Bosuta nisu uspjeli ostvariti pobjede. Što će se dogoditi u ovom srazu večeras? Klizeći start Bišćana ispred Malčića i Badelj je dobio priliku da iznese loptu naprijed, ali nije uspio proigrati Kalelja u sredini. Samir, to je namijenjeno Tadiću, izlazi Burča s vrata i tu su pogriješili od Vinkovčani, međutim nije uspio dobro zavrnuti tu loptu tamo Sivonjić i raščišćeno u posljednji trenutak, tako da neće biti pogotka, ali bit će udarac iz kuta odmah na početku utakmice. Zadaća za Ibanjeza, uspio je tu stići, vratiti se, reagirati na pravi način za Vinkovčane Josip Duvnjak. Ibanjez na drugu vratnicu, međutim Burča s lakoćom izlazi, kupi tu loptu i odmah gura naprijed, pokušava uhvatiti Dinamo dok još je manjak igrača u njegovoj obrani. Baraban previsoko za Malčića, tamo s druge strane je dolazio Čuljak, ali je uspio raščistiti i izbaciti to Eto. Lukačević, kratka kombinacija s Pavličićem. Još jedan pokušaj da se pronađe Malčića u sredini i ovo je bilo vrlo lijepo, međutim podmetnuo je nogu u zadnji trenutak, tamo blokirao to Robert Kovač. Čini mi se da je usput malo tu i očešao po nozi Malčića, tako da je za trenutak ostao ležati tamo najsureniji vinkovački napadač.
korektno su odmah Zagrepčani izbacili loptu da bi se eventualno ukazala pomoć Malčiću ako treba, ali čini se da je sve u redu s njim i nastavit će igru. Evo još jedan put te situacije. Lako je nakon toga Butina uhvatio loptu. Lijepo otvaranje, poluprilika Dinama, pa odmah odlična reakcija Cibalije na drugoj strani i nadam se da je to najava jednog dobrog susreta sa puno pogodaka. Ivanjec. Traži se Sivonjić, ali uspijeva to izbaciti ponovno Duvnjak. Međutim, neće biti lopta za Dinamo, već za Vinkovčane, jer je suđeno zaleđe Sivonjića. Osijek i Cibalija, kako sada stvari stoje, kreiraju vrh ljestvice Hrvatske nogometne lige. Kruno Jurčić je debitirao upravo protiv Osječana. Dobio taj prvi susret, ali onda su Osječani u Maksimiru uspjeli odigrati 0-0 i istisnuti u jednom trenutku. Izgledalo je Dinama iz te ravnopravne borbe s Hajdukom, ali evo sada se ponovno stvari vraćaju i to je jednim dijelom voda na mlin Dinama, ali treba Dinamo prvo dobiti ovu utakmicu pa da kaže da je Osijek nešto uspio tu promijeniti u vrhu ljestvice. Još jedan pokušaj da se ubaci lopta prema Malčiću i malo nesporazuma sada tu Butine i Roberta Kovača. Završilo je uspješno za Dinamo, udarac iz kuta za Cibaliju. Pavličićeve lopte su vrlo neugodne kada dolaze iz kuta. Baraban se pokušava probiti tamo na prvu vratnicu. Eto je preuzeo Malčića, a tu su i Duvnjak i Milardović. Na njega posebno treba obratiti pozornost. Milardović ide na prvu vratnicu. Pavličić traži Duvnjaka na drugoj i preletjela je lopta sve, tako da neće biti mogućnosti za ozbiljniju prijetnju prema Butini. Južna tribina na kojoj se nalaze Bad Blue Boysi gotovo da je ispunjena do posljednjeg mjesta i usudio bih se procijeniti da ih ima negdje blizu 800. Za sada vrlo korektna atmosfera i što se navijačkog dijela tiče. Neće stići ovu loptu Lukačević, ali kako je Vrdoljak to izbacio, bit će aut za Cibaliju. Bišćan. Šivonjić. Kratko Pavličić, pa ponovno Bišćan. Ura se lopta na bok prema Tadiću, dvojica Čakovčana. Duvnjak je naime također podjetlom iz Čakova, baš kao i Tadić, ali je Duvnjak okolnim putem stigao do Vinkovaca preko Međimurja, Osijeka, odnosno Međimurja i Biograda. Ivanjec. Vrlo pokretljivi Vinkovčani u ovoj fazi utakmice, tako da Dinamo najčešće ide na preskakanje igre i ovim dugačkim loptama traži Tadića ili Sivonjića. Milardović. Ivanjez ispred Barabana, Samir. Kaleljo. Tadić uspio ipak nekako prebaciti loptu prema Ivanjezu i to će biti prekršaj. Radotić je malo povukao Ivanjeza. Marić vrlo blizu mjesta događaja. Evo zadaće za Samira. Samir. Odlično u sredinu prema Badelju, ali onda nema duplog pasa ponovno prema Samiru i iznijeli su loptu Vinkovčani. Malčić. Još jedan čvrst start tamo Kalelja. Ostao je ležati tu Edin Husić i opet će morati prekinuti se igra. Treba će, mislim, liječničku pomoć Edin Husić. Ostao je u raskoraku, a vrlo čvrst u startu Kaleljo. I sve će završiti sudačkim podbacivanjem. Dvostruki strjelac ove sezone za Vinkovčane. U 20 utakmica, jedan vrlo zahvalan igrač sredine, Edin Husić. Zasvjeti,
prekršaj sada Vrdoljaka. Oba trenera koriste maksimalno raspoloživi prostor. I Jurčić i Mršić vole sudjelovati u igri, dosta su glasni voditi svoje momčadi kroz utakmicu. Za sada su pomaknuli obrane gotovo na 40 metara, skratili su prostor za igru i zbog toga u ovoj ranoj fazi utakmice ima tako puno pogrešaka i netočnih dodavanja. Aut je za Vinkovčane. Radotić će pokušati pronaći nekoga od svojih slobodnih suigrača. Baraban, ali bio je neoprezan. Kaleljo još jednom, pa Ibanjez. Samir, riskantno poigravanje na rubu 16 terca. Raščistio je to za sada Robert Kovač. Avličić, tu je u prolazu, ga očeša opet Vrdoljak i mislim da će doći do novog zaustavljanja igre. Evo iz ovog kuta to još jedan put vidimo. U padu nehotice, vjerujem, Vrdoljak je udario Pavličića. Četvorostrukog strijelca za Vinkovčane ove sezone. Igrača koji je onaj sjajni pogledak protiv Hajduka postigao u samoj završnici utakmice. Ali zabio je i Dinamo ove sezone također. Uz Anasa Šarvinija jedini se može pohvaliti da je zabio i Hajduku i Dinamo. Nije prošao eto tamo po toj strani. Pišćan, riskantni izlazak Dinamova kapetana, ali uspio je nekako sačuvati loptu. Samir nema precizne lopte prema napadačima. I opet dobro reagira Vinkovačka obrana. Sada je tu se okliznuo Lukačević u nezgodnom trenutku, ali se ipak nekako uspio pribrati i zadržati loptu. Kaleljo, pa Samir. Dobro zamišljeno od Civonjića, nije došlo do Tadića, ali tu je sada Vrdoljak iz drugog plana i odlična reakcija, čini mi se, Radotića. Nakon toga prekršaj Samira. Jurčić je pokušao ova dva tjedna reprezentativne stanke raditi malo i na agresivnosti, brzini igre svoje momčadi. Nije naravno previše forsirao te segmente, jer teško je to raditi u sred prvenstva, pogotovo u ovako jednoj neizvjesnoj i teškoj završnici gdje je ogroman pritisak na igračima. Međutim, definitivno je jasno da želi promijeniti krvnu sliku Dinamove momčadi, jer vjeruje da ima dobar izbor igrača i da se može igrati kudi kamo agresivnije i brže nego što je to Dinamo igrao ove sezone. Baš ta agresivnost je jedna od najljepših i najboljih odlika koju imaju Vinkovčani. Vjerujem da ćemo to vidjeti i u ovih preostalih 80 minuta susreta. Tadić između dvojice pokušava proći i dobro se uspio tu zagraditi Duvnjak. Milardović. Prekušaj je Barabana. Nema previše slobodnih igrača naprijed. Ibanjez, zato mora potražiti pomoć Bišćana iz pozadine. Pala mu je kapetanska vrpca. Pa sada prekušaj Radotića na Samiru. Vidimo Samirovo rješenje iz ovog slobodnog udarca. Previsoko za Badelja, ali lopta je u nogama Eta. Bišćan. Robert Kovač. Svi istureni Dinovi napadači imaju barem jednog igrača Civalije na svojim leđima. Ostali u sredini su pokriveni. Evo jednog dobrog skoka Milardovića kao ilustracija te činjenice. I još jednom Dinamo mora pokušati iz stražnjih svojih redova organizirati napad.
čeka da se netko otvori. Eto i opet kao pomoćna rada snaga u ovom trenutku Bišćan. Kaleljo. Za trenutak je pobjegao Mazaloviću, ali tu je bio Pavličić. Pa onda ispravlja svoju pogrešku Kaleljo i sada će to biti prekršaj Milardovića koji će otvoriti dobar prostor Dinamo iz prekida kad već nije uspio iz akcija doći ozbiljnije u blizinu vrata Davora Burče. Ljuti se tamo Milardović na svoje igrače u sredini jer su naivno ispali Mazalović i čini mi se Husić u ovoj kombinaciji i zbog toga je morao ići na ovakav prekršaj i zaustavljanje Tadića. I Banjeza smo upoznali, ima vrlo razoran udarac, nije baš najprecizniji, ali tu je i Vrdoljak u blizini lopte. Samir će čini se samo malo to gurnuti, jedan brojan obrambeni vinkovački zid u kojem je najviši Duvnjak. Vrdoljak i to je bila kombinacija da se pokuša naći ovaj kut bliži u lijevoj strani Burčinih vrata, ali odlično su to osjetili Vinkovčani. Izgubio se malo raspored pa je Baraban završio tamo na onoj lijevoj strani, ali sada će pričekati Burča da se posloži vinkovačka momčad onako kako je to zamislio Stanko Mršić. Malčić. Odnešena čisto lopta, kaže Marić, Kaleljo i lopta iza leđa Tadića. Može mirno potražiti nekog od slobodnih suigrača Duvnjak. Evo novog prekršaja Vrdoljaka. Dosta prekida, dosta tih prekršaja. Ovdje uglavnom na sredini se vodi ta jedna dosta velika bitka. Sada traži se nekakva prevlast, ne bi li se otvorio prostor za lakše kombinacije. Ali i jedan i drugi trener će reći spremni smo i na 50 ili 60 prekršaja koje je potrebno da bismo ostvarili svoj cilj. Dinamo je to pobjeda, odnosno 3 boda, a Stanko Mršić bi bio zadovoljan i sa remijem. Sivanjić odmah iz prve prema Tadiću, ali tu je Milardović. Malčić, i to je start na njegovo gležanje, Roberta Kovača. Zaustavljena odmah igra, pokazuje Malčić tamo sucu kako je to neugodno bilo. Vjerujem da ćemo to vidjeti još jedan put i iz ovog kuta start s leđa. Vjerujem vrlo ozbiljno upozorenje Robertu Kovaču. Znači start za koji se nerijetko daje i žuti karton. Baraban. Radotić uspio je pobjeći i Banjezu, ali nije do kraja mogao zavrnuti loptu onako kako je poželio, tako da je lako raščistio to ispred Butine Kovač. Atraktivno i Banjez prema Samiru, ali je malo igrača u narančastim majicama naprijed i sada pokušavaju tamo proći desnom stranom. Eto i Badelj, ali vrlo je pokretljiva vinkovačka momčad i već su se uspjeli tu posložiti na 30 metara, iako sudci kažu da je ovo bio prekršaj Lukačevića, pa će biti, čini mi se, slobodan udarac za Dinamo. Josip Lukačević, koji je već imao jednu inozemnu avanturu, možda ne znate, već je bio u ruskom Luču zajedno sa Vulićem. Ali ovdje, kako nema Medvida, dobio je priliku na toj lijevoj strani kod Stanka Mršića. Bišćan opet na rubu 16 terca Cibalije. Ibanjez. Na peterac, tu je najviši u skoku Milardović. Radić
praktično se otvara tu iza leđa Vinkovačke obrane Sivonjić, kombinacija Stadiće. Samir. Samir traži se tamo, eto, na drugoj vratnici, ali ovo je dosta teška, neuhvatljiva lopta za njega i neće biti opasnosti za Burču. Dva ovo sezonska susreta, podsjetit ću vas, Dinamo je u Maksimiru teško porazio Cibaliju 6:0. Ovaj drugi susret ovdje, pored Bosuta, završio je 1-1. Vinkovčani na određeni način mogu odahnuti zato što nema Mandžukića, jer je on bio trostruki strelac u toj utakmici u Maksimiru, ali tu je Samir koji je bio strelac i u Maksimiru i ovdje u Vinkovcima. Samir. Ibanjez, vrlo brza kombinacija Dinama, hoće li netko stići reagirati na tu loptu, Vrdoljak. Pokušao se okrenuti tu Sivonjić, reagirala je Vinkovačka obrana i otklonjena je i ta moguća prijetnja. Ibanjez. Kaleljo. Pišćan. Osim Malčića, svi vinkovački igrači iza lopte. Eto. Bišćan, riskantno prema Badelju. I to nije uspio Badelj osvojiti, odnosno doći do lopte, napravio je prekršaj, tako da će ponuditi priliku opet za jedan kraći predah i izlazak duboko naprijed obrane Cibalije. Prema Malčiću. Kovača, Badelj, evo sada odlične mogućnosti, to je točna dobra lopta prema Sivonjiću, Sivonjić, Tadić mu je tamo na drugoj vratnici, Tadić, i ovo je prebrzo za njega, to je bila najljepša akcija u dosadašnjem tijeku, 20. minuta, u tri dodavanja uspio Dinamo doći pred Vinkovačka vrata, međutim taj završni pas, završno dodavanje nije bilo onako idealno ili Tadić nije stigao reagirati onako kako je zaželio. U svakom slučaju, vrlo dobra, obećavajuća kombinacija, ali trebala je lopta ići sa malo više feja unutra prema Tadiću. Ovako je otišlo to daleko, daleko od njega i Burča nije trebao reagirati. Sivanjić. Vrdoljak je osvojio loptu. Ibanjez, ali se odmah sam spetljao i poklonio je Duvnjaku. Ibanjez. Lako sve ove zračne dvoboje dobiva Duvnjak. Izlašla je daleko naprijed i Dinamo obrana, pokriveni su svi igrači u sredini, tako da Radotić mora strpljivo čekati da bi se netko eventualno otvorio. Malčić, desno dolazi Baraban, na lijevoj strani je tamo Čuljak. Baraban, pobjegao je Robertu Kovaču. Baraban odlično povratno prema Malčiću, ali je podmetnuo nogu Bišćan u ključnom trenutku i spriječio je prolaz prema prvom strijelcu Cibali ove sezone. Samir. Lijepo prema Badelju. Badeljima Tadića, Tadić, i u posljednji trenutak je, mislim, tamo uklizao ispred njega Lukačević, odnio tu loptu i nije dopustio Tadiću da ozbiljnije zaprijeti Burči. Još je lopta očešala Tadića o nogu i na taj način je Dinamo ostao i bez kornera. Ali pogledajmo ovo lijepo, točno proigravanje Samira sa puno osjećaja. Vrlo dobro je reagirao u ovom trenutku Badelj i Tadić nije mogao pored Lukačevića zaprijetiti Burči. Ali u svakom slučaju, u posljednje dvije minute, dvije akcije Dinama koje su imale smisla i izgledale su vrlo lijepo.
Eto je uspio osvojiti loptu ispred Čuljka. Padelj. I sa malom zadrškom, sa počekom suđen prekršaj Malčića na Badelju. Brzo odmah Dinamo izvodi te prekršajene, bili uhvatio eventualno negdje malo slobodnog prostora. Tadić, nema nikoga iza njegovih leđa i Mazalović može kombinirati mirno sa Burčom. Bišćan, eto. Dobra lopta opet prema Tadiću, izlazi na vrijeme Burča i kupi to ispred Josipa Tadića. Jedan od četvorice Josipa na terenu, četvorica Tomislava su također, s tim da su tri Josipa kod Cibalije, četiri Tomislava, kod Dinama je još jedan Josip Tadić. Samir, osvojio je dosta prostora, Samir prošao je Duvnjaka i sada se otvara prostor tamo za Sivonjića. Samir i malo je, mislim, ipak predugo čekao, komplicirao. Samir izborio je samo udarac iz kuta. Da je reagirao odmah iz prve, možda bi se otvorila veća prijetnja za vinkovačka vrata. Ljuti se Burčana, svoje suigrače kako su ispali. Pogledajte, ovo je bila situacija kad se moralo reagirati. Otišao je još malo u stranu, povukao. Mislio je da će proći i s te strane Samir, pa onda eventualno gađati bliži kut, ali to nije bilo dobro. Stabilizirali su se Vinkovači, blokirali to i samo je udarac iz kuta. Slabo ubacivanje Samira, ali nespretnost Malčića koja će završiti popravnim za Samira. Samir, ovo je malo kvalitetnije, ali još uvijek nije bilo dovoljno da bi pronašao nekog od svojih suigrača. Opet je najviše u skoku bio Malčić. Lopta je već zašla izvan igrališta, aut je za Dinamo i odmah to pokušava iskoristiti Ibanjez. Sivanjić. Ibanjez. Tadić brži od Duvnjaka, Tadić si otvorio dobar prostor i nije to bio loš pokušaj, ali spreman je na to Burča. 25. minuta, jedna faza sada dominacije Dinama sa prijetnjama i stvaranjem prilike. Pogledajmo kako se odlično zagradio tu i poslao u prazno Duvnjaka Tadić, ali onda već je bio u padu, praktički u jednoj silaznoj putanji kada je zapucao prema vratima Burče. Leljo. Dolazi po loptu Samir. Ibanjez. Robert Kovač. Bišćan. Duvnjak i tu je suđen ipak prekršaj Sivanjića. Ostavili su to vinkovački nogometaši za Burču, a Milardović je kao najiskusniji u ovoj dosta mladoj vinkovačkoj obrani povukao svoje suigrače na centar igrališta. Toplo je u Vinkovcima, ali da je baš bez majica, nisam siguran. Međutim, ultrasi su jako zagrijani, bili su vrlo veseli. Odlična atmosfera bila u Vinkovcima, u kafićima, u restoranima tijekom današnjeg dana. I rekao jedan stari gospodin, kamo sreće da se to češće događa i da to imamo svake nedjelje, bilo bi ugodnije živjeti ovdje jer bi malo i gospodarstvo živnulo sa tim navijačkim skupinama koje dolaze. Malčić dolazi po loptu, kombinacija sa Čuljkom.
nepuni pola sata u Vinkovcima, još uvijek je 0-0. Cibalija borbena, čvrsta, ali sa malo konkretnih stvari napravljenih naprijed. Dinamo se probudio negdje od 15. minute, otprilike u ovoj zadnjoj fazi je kudi kamo bolji, međutim za sada još uvijek nema onih čvrstih, konkretnih udaraca prema vratima Burče. Trojicu igrača je pridigao s klupe, poslao na zagrijanje ovoga trenutka Krunoslav Jurčić. Tadić, jako raspoložen, rastrčan, nudi se, izlazi, otvara prostor lijevo desno. Sada je tu pogriješio, evo sada pokušaja za Malčića, izašao je s vrata Butina i Vrdoljak mora pokušati zadržati loptu ako je to moguće, jer će se otvoriti inače prostor za kontru Vinkovčana. Nije dobro reagirao, ovdje je Mazalović i sada ulazi tu u sredinu Lukačević, pa onda Sivonjić i otvara se prostor za Badelja. Badelj, jedan trenutak neodlučnosti i bilo je dovoljno da reagira vinkovačka momčad da osvoji tu loptu, pa još jedan put u padu, tamo Radotić i napokon je zaustavljena igra. Prekršaj Kalelja, kojega će Marić pozvati i kratko upozoriti, ali prije toga mislim da će trebati pomoć Milan Badelj. Evo, tu se odlučio Jone na driblinge, kao da nije znao da li krenuti na lijevu ili na desnu stranu i to je bilo dovoljno da Radotić reagira. Sad je li bilo ovdje držanja lopte malo rukom ili ne, prepustimo to da precjenjuje Marić, koji je bio odmah tu 2-3 metra od te lopte i situacije, a u međuvremenu trčala je liječnička ekipa Dinama, ne bi li ukazala pomoć Milanu Badelju. Pogledajmo još jedan put tu situaciju. Vrlo lijepo je pročitao na koju će stranu Badelj. Josip Milardović podmetnuo nogu u pravi trenutak, zaustavio prolaz lopti. Prije svega u tom trenutku to je za njega bilo najvažnije. Onda je pao nakon toga Badelj i reagirala je preostala skupina igrača. Cibalije iz obrane, zaustavljen ovaj nalet Dinama i ostajemo kod 0-0 nakon evo nepunih pola sata igre. Biće sve u redu s Badeljom, vjerujem da će nastaviti susret, morat će izaći kratko samo vani i brzo se vratiti. Pozorava odmah tamo Kruno Jurčić Tadića da se sad on povuče malo u sredinu, odnosno na taj desni bok, jer je tu Dinamo sada s igrače manje. Dok se ne oporavi, sasvim i vrati Badelj na svoje mjesto. Preletjela je lopta i Barabana i Bišćana. Iza njegovih leđa kao osigurač Robert Kovač. Sivonjić, ali nije uspio to gurnuti do Samira. Kompletni Zagrepčani. Mazalović. Izgubio je loptu, ovo je dosta opasno, je zoni Kaleljo, evo prostora za udarac Kaleljo, ali je to sjevnulo 3-4 metra daleko, kao da nije lopta onako najidealnije sjela na njegovu nogu. Nakon one početne faze u kojoj je bilo dosta prekršaja, sada je jedno mirno razdoblje u kojem se otvorio prostor, pronašli su se igrači, obje momčadi osjetili gdje su neke slabosti suparnika. Bišćan ispred Malčića, pa onda čvrsti Kaleljo, Milardović. Ponovno Bišćan. Samo do Pavličića. Pavličić prema Barabanu i stiže tu Ibanjez reagirati u zadnji trenutak. Izbacio loptu u korner, bit će to drugi udarac iz kuta za Vinkovčane, ali jedna vrlo zanimljiva lopta Pavličića. Malo je nedostajalo da tu Baraban ostane sam. Preduboko su bili Bišćani, Robert Kovač. Pavi,
gleda raspored svojih suigrača. Pavličić, opet su tu u blizini Duvnjak i Milardović. Duvnjak, preletjela ga je lopta u posljednji trenutak, izbacuje to Vrdoljak. Eto, naprijed je ostao sam Sivonjić, pored njega Mazalović i Lukačević. Eto, pokušaj da pronađe Tadić, ali Radočić na pravom mjestu. Badelj. Kaleljo, pa Badelj. Nešto više prostora i slobodno Geta ima tamo desno. Kaleljo, Samir. Nije se prošlo s desne strane, pokušat će ovdje lijevo. Duvnjak i Tadić, sudci pokazuju da je to aut za Cibaliju. Ne žuri previše Radotić da bi vratio loptu u igru. A Jurčić traži od svojih igrača u sredini da ostanu ovako dosta visoko, da pokušaju napasti Cibaliju tu, da joj ne dopuste lagani iznos lopte iz njihove polovice. Pišćan. Ibanjez. Robert Kovač. Samir. Sivonjić. Sivonjić prema Tadiću, ali opet stiže pomoći tu stoperima Lukačević. Vrdoljak. Zaustavlja ga Mazalović. Husić. Neprecizno prema Pavličiću, tu je Eto i nema mogućnosti da se zapriti Butini. Samir. Kaleljo. Ponovno Samir. Opet ostavljen prostor za Eta jer se vraća i pomaže sredini. Tu Čuljak, Samir. Nije prošla ova brazilska kombinacija. Kaleljo. Eto. Nudi mu se tu Badelj kao pomoć. Ponovno Kaleljo. Preletjela lopta Sivonjića, izbacio je to Husić. Ibanjez. Duvnjak i Tadić, evo četvrtog kornera za Dinamo. Vidimo što će sada napraviti Samir sa ovim trećim svojim kornerom. Ovo je bilo vrlo oštro u 5 metara, ali dobro reagira Burča i izlazi naprijed Milardović. Pogledava raspored svojih suigrača i nije se odlučio za Pavličića, već je potražio Barabana na kojega žestoko starta Kaleljo i to će biti prvi igrač sa žutim kartonom kod Dinama. Pomenuti igrač Dinama sa brojem... Već nekoliko čvrstih startova vidjeli smo od Adriana Kalelja. Ovo je bilo najžešće i sasvim opravdano žuti karton. 37. minuta, ulazimo u završnicu prvoga dijela. Ovdje nije lako komunicirati sa igračima jer je ta atletska staza. Posebno je teško kad imate reportera pored terena kao što mi imamo našega Davora Škiljana koji je daleko od klupa, ali nekako mislim da je bliže Kruni Jurčiću, pa da čujemo nekakve njegove zamisli ideje koje šalje prema svojim igračima. Evo što se tiče Krune Jurčića, on ima puno bolji pregled od Stanka Mršića, jer se uglavnom sve odvija na ovoj polovici Cibalije, budući da Dinamo uglavnom napada. I moram priznati da su njegove uglavnom povici usmjereni
prema igračima Dinama u smislu da rašire igru kako u vertikalu, tako i u horizontalu. Očito ne odgovaramo ovaj zgusnuti raspored, markiraju dobro igrači Cibalije i to mu smeta. Posebno ga smeta kada igra stoji, kada igrači Dinama dugo izvode aut, dugo pripremaju korner, dakle stalno viče življe, jer očito 0-0, naravno da Dinamo to ne odgovara, bez obzira na sve one prilike i ne želi čekati kraj utakmice i ne nervirati se dodatno. Poznato je da se Krune Jurčić puno nervira i da stalno izlazi do ove demarkacijske zone, za razliku od gospodina Mršića koji manje više uglavnom stoji tamo poput Kajzera, Franca Beckenbauera i ne izdaje upute jer zapravo ne može niti dopriti do svojih igrača s obzirom da je, rekao sam već na početku, uglavnom se sve odvija pred vratima Cibalije. Još samo možda kratko, ako je moguće, dakle... Malčić i Lukačević pokušavaju tu napraviti malu pomutnju Dinamove obrani, sada je lopta ostala iza leđa Malčića, nije dobro osjetio, ali aut je za Vinkovčane, evo prilike za još jednu prijetnju prema Dinamovim vratima. Milardović, Paraban dolazi iza leđa Roberta Kovača, ali je ostao čvrst Miran Kovač, pa sada se otvara prostor za Ivanjeza. Samir. Padelj. Sivonjić. Eto. Kaleljo. Riskantna lopta prema Ivanjezu i Radotić i Baraban su to zajedničkim snagama lako osvojili. Radotić. Paraban, pa tu je sada kao korektor Kaleljo. Husić. Othrvao se tu tom naletu Vrdoljaka, ali ne i Kalelja. I sada se otvara prostor za Sivonjića i Tadića. Sivonjić, povlačenje Dubnjaka za majicu i to će biti žuti karton. Opomenut je igrač Cibalije sa brojem 4, Josip Dubnjak. Opravdan žuti karton jer se otvarao prostor za prolazak Sivonjića naprijed. Ostali su samo tamo Tadić i Milardović u blizini 16-terca. Da vidimo sada ovo Bišćanovo ubacivanje. Tadić. I izbacio je to Husić. Paraban. Prošao je pored Ibanjeza, ali tu je Robert Kovač. Samir. Ide prema Radotiću, jednoga se igrača već oslobodio, kombinacija sa Sivonjićem, Samir i opet je malo nedostajalo da bi se sasvim približio Burči. Insistirao je strahovito puno, kažem, ne samo na agresivnosti, nego na brzini igre Kruno Jurčić u ovoj pauzi. Eto, peta povratno, ali je Tadić ostao iza leđa Milardovića i još jedna obećavajuća situacija za Dinamo nije dobro završila. Tadić pa Milardović i... Iznio je Milardović nekako tu loptu. Pritisak Dinama sada u završnici prvoga dijela. Eto. Padelj i neće doći Eto do te lopte pored Lukačevića. Biće aut. Ali će ostati lopta u ovoj zoni 30 metara gdje se sada koncentrirao Dinamo i praktički preselio kompletno sa igrom ovih zadnjih pola sata. Padelj. I da vidimo što će pokazati sudci. Mislim da je lopta za Vinkovačkog vratara. Četiri minute do kraja. Biće nešto malo, vjerujem, sudačke nadoknade u ovom prvom dijelu. Dinamo dominantan, ali ne tako dominantan da bi imao one prave, čiste, 100% prilike. Bilo je nekoliko obećavajućih situacija. Međutim, Burča je većim dijelom bio bez posla u ovoj prvoj dionici. Lukačević. Putina malo si je zakomplicirao život i sada se ispričava suigračima, ali je nekako uspio ipak reagirati i izbacio je to u aut. Ibanjez. Husić.
pa onda Radotić i sada Butina lako to kupi ispred Malčića. Badelj, nešto manje igrača sada Cibalije u sredini, može li Dinamo eventualno reagirati prije? Ne, nisu stigli, Kaleljo. I opet odlično čita tu zamisao Milardović. Kusić, izvlači se desno Malčić, ali nema nikoga na lijevoj strani, tek sada dolazi iz pozadine Čuljak. Bišćan je odlično to raščistio, a onda još i otvorio prostor Tadiću, ali Tadić nije uspio tu proći pored Mazalovića. Za trenutak je izbacio Milardović loptu jer je pomislio da će možda ipak trebati liječnička pomoć Tadiću, ali sve će biti u redu s njim. I aut je za Dinamo. Evo tog trenutka, možda je i dobio udarac tu ispod koljena. Tadić u svakom slučaju nije se oglasio sudac i označio slobodan udarac za Dinamo. Eto, Padelj. Sivonjić, Kaleljo, Ibanjez. Tadić, to će biti prekršaj Duvnjaka. Pretpostavljam da će to biti sada nova prilika za Ibanjeza. Onaj je prvi slobodni udarac koji je bio malo bliže tamo crti 16 terca. Pokušao je Dinamo riješiti sa Vrdoljakom. To nije bilo dobro. 18 prekršaja sada u ovom prvom poluvremenu. Kažem, smanjio se taj broj nakon te početne agresivnosti s obje strane koju smo vidjeli u početku utakmice. Za sada četvorica igrača Cibalije u obrambenom zidu, dvojica Dinamovaca iza njihovih leđa. Urča brani upravo taj dio vrata gdje su Dinamovi nogometaši. Ibanjez ima izrazito jak udarac, ide to po zemlji i Burča je točno tamo gdje treba biti. 45. minuta je, još uvijek smo na 0-0. Prema Sivonjiću iz pozadine dolazi Ibanjez i možda ono je uspio izboriti aut za Dinamo. Nezgodno je pao tu preko noge Duvnjaka. Evo prve žešće reakcije Stanka Mršića koji je uveo red u ovu momčad Cibalije. Vidi se jedna čvrstina, jedna odgovornost u igri. Agresivnosti i onako nikad nije nedostajalo. Cibalije je jedan vrlo neugodan domaćin. Malo se momčadi ovdje može pohvaliti da je odnijelo bodove ove sezone, samo Zagrebe i Osijek. Zanimljivo, tri put samo Cibalija nije zabila pogodak u Vinkovcima i Osijek i Zagreb su odnijeli bodove, a Slaven Belupo je odigrao 0-0 i osvojio jedan bod. Sve ostalo je Cibalija manje više rješavala, osim tih remija s Dinamom i Hajdukom, dakle na svoje veliko zadovoljstvo. Ali evo sada u završnici opet jedne obećavajuće prilike za Dinamo, ali stigao je na vrijeme reagirati Burča. Radio sada Lukačević i Ibanjez je bio spreman za ulazak u igru, ali se prije toga oglasio Bruno Marić, označio kraj prvih 45 minuta. Cibalija 0, Dinamo 0. Jedna lijepa utakmica u kojoj ima dosta ritma, u kojoj Dinamo je dominantan, međutim ne i sasvim konkretan, tako da u ovom trenutku Stanko Mršić i Vinkovčani zadovoljni, vjerujem, odlaze napredak. Vjerujem da ćemo sada vidjeti statistički učinak koji će to potvrditi, kudi kamo lopta više u nogama Dinama, ali onih konkretnih čistih prilika za težak posao i zadaću Davoru Burči nije bilo u prvom dijelu, tako da za sada još uvijek Dinamo nije na onoj razini koju bi očekivali da pokaže u situaciji kada mu se nudi mogućnost da opet zasjedne na prvo mjesto. Četiri njihova udarca, dva u okvir na drugoj strani, niti jedan kod Vinkovčana, 54-46 posjed lopte. Kratki predak, cijenjeni gledatelji, pa ćemo se vratiti na početak drugoga dijela u Vinkovcu.
Spremna je momčad Krunoslava Jurčića za početak drugog poluvremena, ali još nema Vinkovčana, tako da ćemo pričekati nekoliko trenutaka. U međuvremenu vidim tu dolje da je spreman Morales sa brojem 77, dakle vidjet ćemo ga za nekoliko trenutaka na terenu, a pričekat ćemo još da vidimo raspored ostalih igrača Dinama. Mislim da nema Milana Badelja u nastavku ove utakmice, međutim prepustit ćemo to sucima da oni točno označe koji od igrača ostao u slačionici, a ovoga trenutka izlaze i Vinkovčani nogometaši. Mislim da Mršić može biti zadovoljan, njegov cilj je bio ovako ostati čvrst, karakteran u ovih prvih 45 minuta, ne dopustiti jedan rani pogodak Dinamu i onda čekati eventualno svoju priliku u nastavku. Midan Badelj, tako je, ostao je u slačionici, ušao je Pedro Morales, sedmorostruki strelac za Dinamo ove sezone, i vidjet ćemo hoće li on svojom kreativnošću možda probuditi ovu uspavanu, ipak možemo to slobodno reći, Dinamo u momčadu prvih 45 minuta, jer kad im se ponudi prilika kao što im je ponudio Osijek nakon pobjede nad Hajdukom, čovjek bi očekivao da će letjeti terenom, međutim nismo to vidjeli kod Dinama u prvom dijelu. Možda je razlog i ovaj mladić koji je na tribinama, a ne na terenu, jer bez njega Dinamo momčad definitivno nije to što jest ove sezone. Riječ je naravno o Mariju Mandžukiću, koji je nažalost zbog ozljede danas ovdje samo gledatelj, a ne igrač na terenu. Počelo je drugo poluvrijeme, da vidimo što će nam donijeti nastavak utakmice. U svakom slučaju, to je jedna velika prilika Dinamo opet da se vrati na vrh ljestvice. Ostane li ovako ili eventualno izgubi, tu će doći novi problemi, ne samo, rekao bih, što se bodova tiče, nego vjerojatno i jedne psihološke stabilnosti i čvrstine sastava Krune Jurčića. Bišćan. Pobjegao je Malčiću, ali tu je vrit trčao Čuljak, međutim nije uspio osvojiti loptu pored Kalelja. Morales je zauzeo desno mjesto na ovoj strani, točno tamo gdje je bio Badelje. Sada je to prekršaj na Bišćanu. Robert Kovač. Ibanjez, odnosno Samir. Neprecizno prema Sivonjiću. Radotić je tu bio pod prekršajem, pa je onda pritrčao i bacio loptu Duvnjak. Poduplao je te svoje bokove Stanko Mršić, tamo Baraban Radotić, pa onda kad treba dolazi i jedan od stopera kao pomoć na ovoj drugoj strani. Vidjeli ste da Čuljak praktički naprijed ništa nije napravio, jer je zato bio jedna odlična pomoć tu Lukačeviću. I zbog toga Dinamo nije uspio napraviti neki ozbiljniji pritisak u prvom dijelu, jer su nedostajale te kvalitetne lopte sa bokova Ibanjeza i Eta, koji su jednim velikim dijelom bili slobodni, ali su vrlo teško prolazili kroz te zgusnute bokove vinkovačkog sastava. Kad imate Kalelja i Vrdoljaka, oni će stići od traga, zatvoriti to, nije vam previše potrebno da baš u obrani budu i Ibanjez i Eto, ali kažem, Mršić je dobro pročitao da tu treba tražiti i zatvoriti prostor, jer onda kvalitetnog dotoka lopte sasvim sigurno neće biti onako kao što bi bilo da se otvori malo veća mogućnost za ovu dvojicu igrača. Evo kornera za Vinkovčane odmah na početku drugoga dijela. Husić je bio tu ustrajan do kraja i izborio novu mogućnost Pavličiću. U tom segmentu gotovo da su momčadi izjednačene. Jedan korner više Dinama. Baraban tamo na prvoj vratnici, jedan veliki broj igrača na 11 metara i tu je sada se otvorio prostor za Malčića, ali reagirao je Samir. Radotić. Milardović. Ibanjez i to će biti 11 terac. 11 terac, čisto suza, nema zbora. 49. minuta susreta i još će biti žuti karton za Ibanjeza. Jedna neopreznost, pobjegla mu je lopta, činilo se da je ima pod kontrolom, ali je uspio tamo Pavličić se nekako izvući na bok. Ibanjez ga je povukao i Bruni Mariću nije preostalo ništa drugo, već da pokaže na bijelu točku.
Pavličić evo pokazuje se kao ključni igrač u raspletu izgleda ovoga našega prvenstva, a loptu na bijelu točku namješta Željko Malčić. Malčić i Butina, Butina je krenuo u pravu stranu, ali to se nije dalo zadržati. Šesti pogodak Željka Malčića koji trči prema klupi Stanku Mršiću i da vidimo pokazuje mislim broj 8 nekome gore na tribinama. 49. minuta, Cibalija vodi 1-0. Savršeni scenarij koji je zamislio Stanko Mršić, jedan od najiskusnijih naših trenera, preko 300 utakmica u Hrvatskoj nogometnoj ligi, držati čvrstu nulu, koliko god je to moguće, biti strpljiv, čekati svoju priliku, evo što je nogomet. Otvorilo se kad je možda najmanje to očekivao. Jedan strelac, čista realizacija Malčića i Cibalija vodi 1-0. 1-0 strelac Željko Malčić! Izbacio loptu Duvnjak. Samir. Čvrsto prema njemu Radotić. Suđen je već prekršaj. Traži Samir od Moralesa da uđe tamo dublje malo u sredinu, a dolazi iz pozadine na ovaj desni bok. Eto, Samir. Morales. Samir. I to će biti još jedan prekršaj. Malo je zakasnio tu sa tim klizećim startom. Baraban ispričava se odmah sucu, vjerojatno je pod opterećenjem zbog kartona i uspio se izvući u ovom situaciji i proći bez toga. Slobodan udarac sada za Moralesa, preselili su svi Dinamovi iskakači, naravno u prostor ispred Burče. Duvnjak je preuzeo Bišćana, Sivonjić ide na prvu vratnicu, ali prije svih je tu Lukačević na toj lopti, biće peti korner za Dinamo. Inati se, inati Slavonija protiv ovih velikih i lijepo je to vidjeti. 51. minuta. Slabo ubacivanje Moralesa, ali evo prilike da to popravi. Pa sada prema Bišćanu, tu je Duvnjak, Bišćan, pao je Bišćan i sada će biti prekršaj. Marić kaže 11 terac. Kakva žestoka reakcija vinkovačkih nogometaša prema njemu, to je bilo tu negdje. Na crti ili oko crte, vidjet ćemo to, vjerujem, iz drugog kuta, ali ostaje čvrt u svojoj odluci i još će neko dobiti žuti karton. Milardović je najžešći u prosvjedima. Lukačević je također tu, Radotić, Lukačević, mislim, žuti karton za njega. A pogledajmo sada ovu situaciju iz drugog kuta, tu je Duvnjak sa Bišćanom, je bio u startu, Bišćan je pao, nije se oglasio tu. I ovdje je počišćen ipak u prostoru. Izašao je Kaleljo, iznesen je, ali je bio u prostoru u trenutku prekršaja i Marić, još jedna konzultacija sa Havajićem na ovoj strani, da vidimo. Izvlači to na kraju, izvan 16 metara. E, tek će sada biti problema. Sada je pritisak na pomoćnog sudca Dinamovih nogometaša. Vani pokazuje vrlo jasno Josip Havajić. Pogledajmo to još jedan put. Molim našu režiju da nam to da iz ovog drugog kuta. Kaleljo je unutra. Tu je odbijena lopta. Kaleljo pada, odlazi izvan 16 metara. Marić je najprije pokazao na 11 terac, a nakon toga vratio to izvan 16 metara. I da vidimo sada konačnu presudu. Još jedna konsultacija. Stanko Mršić, mislim da je dobio crveni karton zbog ovih žestokih prigovora. To je cijena koju će platiti vinkovačka momčad u ovom trenutku. A slobodan je udarac s ruba 16 terca, a ne 11 terac. Da vidimo sada što će se dogoditi ovdje kod ovog slobodnjaka. Tamo Samir, čini mi se, namješta loptu.
ogroman obrambeni zid ispred Burče. Samir i Burče to uspio zaustaviti. 54. minuta, slobodan udarac Samir. Baraban, pokušao je to ostaviti za Pavličića, tu je Vrdoljak i bit će lopta sa strane za Dinamo. Priprema dolje još jednu zamjenu Kruno Jurčić. Slepička će dobiti priliku. Ovdje se gledatelji zadovoljnim ponašajem Moralesa. I sada pokušava tu Čuljak pronaći Malčića naprijed. Višćan. I Banjez i opet kombinacija sa Butinom. Morales. Tadić pokušava proći pored Milardovića, ali Milardović je vrlo stabilan, čvrst na nogama, nije ga lako zaobići. I još je sada uspio iznuditi aut za Vinkovčane. Da vidimo tu promjenu. Sa brojem 7 izaći će Eto, a ulazi Slepička, mora ići s još jednim napadačem. Naprijed Kruno Jurčić tražiti pogodak po svaku cijenu ovdje, a tek onda razmišljati eventualno o pobjedi. Pusić nije uspio zadržati loptu, aut je za Kalelja. S trojicom igrača sada u obrani ostaje Dinamo. Morales, Kaleljo, Vrdoljak, Samir, to je četvorka Dinama u sredini, a naprijed Slepička najistureniji, pa onda iza njegovih leđa Sivonjić i Tadić. Podiže tamo Milardović ruku, vjerujući da je zaleđa, ali nema podignute zastavice sudaca sa strane. Već dugo Dinamo čeka da se konačno oglasi svojim pogotkom Slepička. Može li se od jednog mini Pedra, otprilike kakav status trenutačno ima u Maksimiru, pretvoriti u junaka? Suđen je prekršaj. Evo Stanka Mršića tu iza ograde, ali je iza klupe Cibalije, tako da može savjetima sugerirati svojim pomoćnicima kako da se momčad postavi. Zanimljivo je da to četvrti sudac ne primjećuje i ne udaljuje ga. Ibanjez. Pokušao je Malčić osvojiti loptu, ali nije uspio. Kako je manjak igrača sada u Dinamovoj obrani, Cibalija dosta visoko pokušava pritisnuti zagrebački sastav, ne dopustiti mu da lako iznese loptu. Husić. Nije to bilo baš idealno vraćanje prema Burči, ali je stigao vinkovački vratar reagirati u pravi trenutak. Višća. Butina. Dobar skok Milardovića. Vrdoljak odmah iz prve prema Sivonjiću. Samir. Ispred njega čvrsti Radotić. Samir. Slepička, to je dobra lopta. Slepička i pogodio je tamo Lukačevića. Pa još jedan pokušaj i blokirano je. Zaustavljeno, ostaje 1-0 za Cibaliju. 59. minuta. Prva ozbiljnija, prava situacija nakon
tih burnih događanja u 53. minuti. Pogledajmo to iz ovog kuta. Dobar skok Slepičke, malo nespretnosti Lukačevića, pa onda pokušaj Slepičke, na kraju Sivonjić i blokira to Burča. Bacio je to Malčić. Ibanez, suđen je prekršaj. Milardović. Višan. Pokazuje odmah Butini da ima rješenje sa Ibanjezom, ali Ibanjez je nekako bio preblizu njega i Butina se nije usudio gurnuti mu tu loptu. Samir. Na pravom mjestu Radotić. Baraban. Samir. Kratka kombinacija sa Slepičkom. Dolazi ovdje na desni bok i Bišćan. Odlična lopta prema Moralesu. Tadić, Tadić, ali dribling previše, pa onda pokušaj Bišćana i to će otići iznad grede. Neće biti potrebe za intervencije vinkovačkog vratara. Daleko su od mene Bad Blue Boysi, moram priznati da ih je teško čuti, ali za sada su vrlo mirni s obzirom na ovu situaciju i rasplet kakav je trenutno na semaforu koji se nalazi iznad njih. Prvi pogodak koji je Kruno Jurčić kao trener Dinama primio, došao je dakle evo iz 11 terca. Nakon nepunih 450 minuta Butina je savladan u Hrvatskoj nogometnoj ligi. Polako se lopta vraća, ne žure je naravno Vinkovčani i vrijeme sada radi za njih. Pola sata je otprilike ostalo za Dinamo da pokuša doći do izjednačenja ili eventualno pobjede koja bi mu donijela skok na prvo mjesto na ljestvici. Vrdoljak. Morales. Slepička nije uspio zadržati loptu. A baš je u tom segmentu vrlo jak kada je u pitanju igra leđima okrenuta prema suparničkim vratima. I to je vjerojatno jedan od razloga zašto ga je Jurčić gurnuo kao naprijed najistureniju špicu, a na njegove bokove ili sa strane poslao Tadića i Sivonjića. Čuljak prema Malčiću, ali nema nikoga tu od njegovih suigrača, tako da je Dinamo lako osvojio loptu. Baraban. Ibanjez. Prekršaj Čuljak. Odnosno Radotić, oprostite. Bišćan. Kaleljo. Slepička. Uporni Husić. Čuljak. I sada je pokušao pronaći ovdje Malčića koji je rano odustao od trkom za to je loptom, pa se zbog toga ljute gledatelji, a i Jurčić nije presretan kako je reagira njegova momča tamo u sredini. Pavličić. Izgleda nezamjetan u ovoj utakmici, ali zapravo strahovito puno trči i radi. Ibanjez traži Tadića, međutim nije precizan i lopta završava u rukama Burče koji će to baciti van terena da bi se ukazala pomoć tamo Barabana. Mi ćemo u međuvremenu skočiti malo još dole pored atletske staze do Davora Škiljana da čujemo s kakvim savjetima sada pokušava probuditi momčad Jurčić. A logično, jedini savjeti trenera Jurčića su da krene Dinamo napade, da prebaci igru na polje Civalije, jer više im drugo i ne preostaje. Moram priznati da je trener Jurčić poslao na zagrijavanje još u prvom poluvremenu tri igrača se i trenutno zadovoljavaju, s puno igrača je nezadovoljan. Međutim, jedine upute koje može dati, jer vrlo je teško čuti
igrače na terenu, što trener Jurčić govori, da krenu naprijed, dakle jednostavno usmjerava ih prema naprijed. Joža! Joža! Široko budi, evo je to, široko budi, jebe. Evo promjene u vinkovačkim redovima, napadač za napadača, Malčić uz ovacije ove zapadne tribine, posebno kao strijelac za sada jedinog pogotka odlazi prema klupi, odnosno slačionici, ušao je Ivan Babić, strijelac jednog pogotka ove sezone, inače Prinova iz Međimurja. Evo ga odmah s loptom i dobro ispromiješao tu Dinamovu obranu, međutim na kraju ipak nije mogao sam protiv trojice. Samir ima slobodnog Dugo Sivanjić, ali se odlučuje sam to eventualno proći tamo i probiti bok. Samir iznudio je novi prekršaj. Ispričava se Radotić. Morales, skok Milardovića, onda mala nespretnost tamo Pavličića, tako da je Morales uspio zadržati loptu, ali tamo ostaje netko od Vinkovčana ležati. Morales je pokušao pronaći Tadića na ovoj drugoj strani i sada će, mislim, doći do prekida igre jer će trebati netko od Vinkovčana pomoć. 66. minuta je u tijeku. Provjerava tamo Marić što se dogodilo. Babić. To je bio Morales. Tu na lakat pod bradu je dobio Moralesa u ovom okretu. Ali sve je u redu. Nisu ulazili liječnici na teren i idemo dalje u utakmicu. Tadić. Slepička. Iza leđa, nikoga od njegovih suigrača nema. Pa će sada pokušati Baraban zadržati loptu i gurnuti Husića naprijed. Vrdoljak i Husić. I to će biti prekršaj za Vinkovčane. Žutog kartona nema, zanimljivo. Milardović ima vrlo dobar udarac i odmah je došao tu uzeti, osvojiti loptu da bi on zaprijetio Butini koji će postaviti dvojicu obrambenih igrača. Tamo se Husić malo raspravlja sa Bruno Marićem jer vjeruje da je Vrdoljak za ovaj prekršaj zaslužio žuti karton. Milardović, vrlo neugodna lopta. Teška zadaća za Butinu. 67. minuta. Ljuti se tamo Butina na svoje suigrače, ali mislim da bi se morao ljutiti i na ostatak momčadi koja nije nemoguće da niko ne zna da Milardović ima dobar udarac i da iz ove situacije može zaprijetiti i netko je još morao ostati tamo u obrambeni zid. Previsoko za Husića, ali će pokušati to spasiti Milardović, međutim nije bilo precizne lopte i sada žure Vinkovčani svi u pozadinu na svoje pozicije. Radotić prema Babiću, odnosno Barabanu, ali tu je mirno riješio tu situaciju Robert Kovač. Kaleljo. Morales. Lepička je stigao reagirati prije Milardovića, ali onda nije uspio dobro proigrati Tadića. Čuljak. Samo do Bišćana. Morales propustio je to tamo prema Vrdoljaku i suđen je još jedan prekršaj u ovoj zoni koja može biti vrlo opasna za Vinkovčane, međutim za sada su se uspjeli svaki puta izvući iz tih kritičnih situacija. Nekoliko slobodnih udaraca tu sa 18-20 metara, ali za sada je Burča još uvijek ostao nesavladan. Morales namješta loptu, upozorava ga Bruno Marić da mora pričekati dok on ne da znak i dok ne
odmjeri potrebnu udaljenost. Evo, došli smo već na 30 prekršaja u 69. minuti. Pogledajte kako je to šuma nogu igrača, vidili Burča uopće loptu iz te svoje pozicije. Vrdoljak, Ibanez, Morales, trojica igrača, tamo nije zadovoljan Vrdoljak, gdje stoje igrači s lijeve strane u bloku Vinkovčana. Morales, Morales i Burča opet na pravom mjestu, još jedna njegova velika intervencija večeras. Samir. Odmah se to baca tu u peterac, ali svi su Dinamo igrači već izašli i lako su riješili ovu situaciju Vinkovčani. Super pouzdani Davor Burča koji je evo u Vinkovcima pronašao svoju nogometnu sreću. Pogledajmo, ovo je bio vrlo neugodan udarac. Lopta je već išla lagano u silaznu putanju kada je morao reagirati Burča. U međuvremenu je ovo prekršaja Roberta Kovača opet u ovoj opasnoj zoni. Prije dosta težak zadatak za Butinu, pa je onda odlična reakcija Burče na ovaj slobodni udarac Moralesa. Idemo u treći slobodnjak. Opet će Milardović to namještati, ali nemojte zaboraviti da iz ove vrlo slične pozicije Pavličić pogodio protiv Hajduka. Možda i on iskuša svoju ljevicu. Došle su prve baklje na teren sa ove strane gdje su ultrasi, tako da se mora pričekati jedan trenutak da vatrogasac to pokupi. Još je vatrogasac na terenu, ne može Marić dati znak za izvođenje tog slobodnog udarca. I da vidimo sada. Pavličić ipak. Kakav je to pogodak! Kakva je to golčina Pavličića! 2-0 je! 71. minuta! Pogodak Pavličića, drugi koji je zabio Dinamo ove sezone u zagrljaju navijača koji su iza njegovih leđa, Stanko Mršić i Zivalija ima prednost koju Dinamo ovakav kako trenutačno izgleda večeras u Vinkovcima, gotovo sam siguran ne može okrenuti. Fenomenalan pogodak, još jedna kandidatura za možda najljepši pogodak ove sezone. Zabio je golčinu i pol Hajduku, a ovo je dva. Ispružio se koliko je dugočak Butina, ali Pavličić ima i top i preciznost u nogama i Civalija ima prednost od 2-0. Praktički iz tri udarca prema vratima, dva pogotka. Vrdoljak, prekršaj Milardovića na Sivonjiću. U košarci imamo slobodna bacanja kad krene ova serija prekršajeva u nogometu je slobodnjak na slobodnjak, ali da vidimo sada novo rješenje kod Dinama. Mislim da će i Banjez biti sada izvođač. To je dosta daleka pozicija, ali će pokušati i Banjez i pogodio je obrambeni zid. Pa još jedan njegov pokušaj i sjevnulo je blizu vratnice. 73. minuta. Kakav slavonski vikend, kakvi šokovi se događaju Hajduku i Dinamo. Još jedno rješenje sa klupe ima Kruno Jurčić i pokušat će s njim sa brojem 2 spreman za ulazak u igru Tome Čak. Baraban, Pavličić. Ne krije da je veliki Dinamovac, uostalom otac mu je Dinamo povjerenik u Vinkovcima, ali kad igra protiv Dinama, onda srce tuče samo za Civaliju. Tadić ide prema slačionici, ušao je Tomečak. Spojit će se Osijek i Vinkovci u slavlju večeras, tu nema nikakve dvojbe. Kaleljo,
previsoko za Slepićku, Tomečak dolazi iz drugog plana, Tomečak i evo Bruninog, Kruninog džokera, evo pogotka, 74. minuta, kakav ulazak u igru Ivana Tomečaka iz drugog, trećeg plana se prikrao, nitko nije obratio pozornost na njega i 2-1 je. Ivan Tomečak. Pogledajte otkuda je krenuo. Osjetio je, previsoka je lopta bila to za Miladovića i za Slepićku. Ovdje nisu stigli reagirati Lukačević, Duvnjak, malo je neodlučan i Burča bio u tom svom izlasku i Tomečak je iskoristio tu pogrešku i vratio Dinamo utakmicu. Sivonjić zaustavlja to za trenutak Duvnjak, pa onda pokušava probiti bok Vrdoljak. Vrdoljak i to će sada biti prekršaj. Još jedan put gledamo tu situaciju, odlična reakcija mladog Tomečaka, njegov prvi pogodak za Dinamo, debitirao je protiv Slaven Belupa prije nekoliko kola. Skočio je Milardović, izbacio to u korner. Sada je to kratko odigrano, ali dolazi druga lopta u teren, tako da će se morati zadržati igra. Međutim, nije se oglasio Marić. I raščistio je sada Milardović. Sivonjić, Slepićka, odnosno Slepićka tek sada, tamo je Morales bio. I uspjeli su izbaciti loptu izvan 16 metara Vinkovčani. Čuljak. Čeka se kontra. Čeka se još jedan pokušaj da se negdje pobjegne. Jer ostali su samo ovdje i Banjez i Robert Kovač bili u obrani Dinama. Bišćan se preselio na ovu desnu stranu. Samir. Čeka loptu Sivonjić, ali se on odlučio za Slepićku. Lepička, njegova peta, prvi put nije prošla. Samir ima rješenje sa Sivonjićem, odlučio se u sredinu dati za Tomečaku i Tomečak se mogao proslaviti u ovom trenutku, ali malo mu je tamo zasmetao Lukačević i ostaće lopta za Burču, a ne za Dinamov korner. Samir je imao možda čak i bolje rješenje, mislim, prema Sivonjiću da je gurnuo tu loptu, ali ni ovo nije bilo loše za Tomečaka, nakon što ovdje nije uspio vinkovački sastav kvalitetno iznijeti tu loptu koju su već imali u nogama i Tomečak sada nije stigao reagirati tako brzo i kvalitetno kao što je to bilo prije nekoliko trenutaka. Tomečak je više napravio ovih nepunih 5 minuta koliko je na terenu nego svi Dinamovi napadači prije toga. Baraban. Čeka loptu Čuljak. Nije nadmudrio Bišćana, pa ponovno Baraban. Kaleljo pored njega, dobro se gradi Baraban. Čuljak. Tko će na kraju osvojiti loptu? Aut za Dinamo. Ostavlja to Morales za Bišćana. Ibanjez. Slobodan Samir na boku. Morales. Sivonjić. Vrdoljak se preselio praktički naprijed. Slepićka, pa onda Tomečak, to su sve napadači. Evo sada Slepićka je Slepićka iz okreta, nije dobro zahvatio loptu i žuti karton će dobiti Miladović jer je već dosta dugo u raspravi sa Marićem. Traju tri prigovori i Mariću je prekipjelo ovoga trenutka, tako da je Miladović ušao u njegovu bilježnicu kao treći igrač sa žutim kartonom kod Vinkovčana. Pogledajmo iz ovog kuta taj fantastični pogodak Pavličića koji će bez ikakve dvojbe u ovom kolu osvojiti najviše glasova vaših cijenjenih gledatelji kad budete birali najbolji pogodak, a mirne duše može konkurirati za možda i najljepši pogodak ove sezone. Dva prava Bombončića, zabio je Hajduku i Dinamu Pavličić, sada nalet Vinkovčana. Husić je pobjegao Moralesu, dolazi sada iz pozadine malo Bišćan. Husić tražio je na povratnoj lopti Baraban, ali stigli su tu reagirati ipak Robert Kovač i Vrdoljak.
pa sada je malo rijeđe tu u sredini. Ima Dinamo prostora i mogućnosti iznijeti brzo loptu. Samir, za koga će se odlučiti? Morales, Sivonjić mu se nudi na ovoj desnoj strani. Malo je predaleko od njega sada Milardović. Sivonjić, i odbija se lopta u sredinu. 2-2! Tomečak, 2-2! Ljudi moji, šta je ovo? Vranić se pretvara u prvoga igrača Dinama u ovoj utakmici, 79. ili čak 80. minuta, 2-2. Strijalci igrača brojem 2, Ivan Tomečak. Pogledajmo to još jedan put. Sivonjić, tu je imao loptu na nozi Lukačević, ali mu je ona nekako izmigoljila i Tomečak je fantastično reagirao još jedan put i vratio Dinamo u igru za jedan bod ovoga trenutka, a možda u ovih zadnjih 10 minuta kako su krenuli dođu i do pobjede. Još jedna promjena kod Vinkovčana. Vučić je Elvis Mešić sa brojem 6, a izaći će uz ovacije tribina Tomislav Pavličić. Ivan Tomečak, nema dvojbe da će pamtiti ovaj vinkovački okršaj večeras. Dvostruki strijelac za Dinamo. Koliko je Branića bilo u Dinamo ili bočnih igrača da nikad nisu zabili pogodak, a evo on se ovdje pretvara u istinskog junaka. Da vidimo to iz ovog kuta. Sivonjić, isplatila mu se upornost, nije blokirao prvi igrač koji je išao na njega, pa Lukačević, lopta bježi ispod noge i Tomečak je ostao koncentriran. Vratio je Dinamo u igru za pobjedu u Vinkovcima. Na kraju ću možda i pregristi jezik, kad sam rekao nakon onih 2-0 da Dinamo ovakav kakav izgleda nije u stanju preokrenuti rezultat, ali znate kako kaže ona jedna narodna, dok ne vidite dno, ne dodirnete ga, često puta ne znate kolike su vam mogućnosti i što sve možete napraviti. Morales. Samir. 10 velikih minuta još je pred nama. Odlično prema Slepički. Tu je pored njega Milardović. Slepička uspio se okrenuti, ali je blokirao to Milardović, pa dolazi na loptu Samir. Predaleko stoji od njega Ibanjez. Pogledajte sada ako se to otkrije kamera, umjesto da mu se približi i ponudi tu, jer Samir teško da može izaći na kraj sa svim ovim igračima. Samir, desno ima Bišćana, Samir pronašao je Tomečaka, Tomečak, 3-2! 3-2! Sivonjić, kakva drama, kakav preokret, 82. minuta, 3-2 je! Od 0-2 do 3-2 Dinamo! Sivonjić, dvostruki, odnosno Tomečak, dvostruki strijelac, pa asistent, zaspala je, zaboravila jednostavno Dinamove igrače, vinkovačka obrana i evo prostora kako se preokrenulo. Šokiran Stanko Mršić i žaliće vjerojatno za tim crvenim kartonom jer ne može povući momčad, jer pogledajmo to još jedan put. Sporo su izlazili tamo vinkovački igrači, Tomečak se lijepo izvukao i glavom idealno poslužio Sivonjića. Burča tu nije mogao ništa napraviti i Dinamo je okrenuo utakmicu. Od 71. do 82. minute, u 11 minuta zabili su 3 pogotka. Neviđena drama. Malo nervoze sada tu na tribinama i mislim da će policija morati nekoga udaljiti. Bilo je tu dosta psovki prema Dinamovom vodstvu koji se nalazi odmah tu do naše komentatorske kabine. Na ono smrknuto lice Mirka Barišića i Zdravka Mamića jedanput se razvuklo u osmijeh. Nevjerovatna utakmica. Ibanjez, Samir, 74. 79. 82. minuta. Robert Kovač, Kaleljo. Kusić, Čuljak. Je li kraj ovoj golijadi šokovima u Vinkovcima ili ćemo vidjeti možda još neki pogodak do kraja? K
Jasno je da su ultrasi sada utihnuli, a da su iznimno glasni Bad Blue Boysi. Lukačević, vrlo lijep prodor. Dobra lopta prema Barabanu, Lukačević! 3-3, 84. minuta, slalom Lukačevića za veliki pogodak Vinkovčana. Ljudi moji, čudesna utakmica. Prvi pogodak Lukačevića ove sezone, ali pogledajmo, trojica igrača su bila tu pored njega. Nikoga nije pratio, zaboravio ga je Kaleljo, ukrao se, prikrao nekako iza leđa još nekome od Dinamovih igrača i lako poetirao u drugi kut. Ko se usudi prognozirati da možda tu još neće biti pogodaka do kraja? Sa brojem 14. Mario Andričević je na terenu i izašao je Čuljak. Strijelac Josip Lukačević! 5 minuta još plus sudačka nadoknada je do kraja. Izvršena je izvena igrača momčadi Cibalije. Iz igre izašao sa brojem 15 Tomislav Čuljak, u igre sa brojem 14 Mario Andričević. Tu je pored njega Čuljak, gurnuto i prema Ibanjezu. Mogao je centrirati Ibanjez, ali se sada odlučio na ovaj pokušaj desnom nogom. I još jedna neugodna lopta. Još jedan skok, to je bio Kaleljo, malo u silaznoj putanji, ostao je netko od Vinkovača tamo, Vinkovčana ležati ispred Burčinih vrata, ali vidjet ćemo tu situaciju iz drugog kuta sasvim sigurno. Spremna su nosila ovdje, pogledajmo to. Milardović je bio tu na toj lofti i on je, čini mi se, stradao. A je li to bio Bišćan ili Kaleljo, u svakom slučaju još jedna prijetnja za Vinkovačka vrata. 4 minute do kraja, plus sudačka nadoknada, 3-3 je. Insistira Marić da se misli Milardovića iznese izvan terena i tamo mu ukazuje pomoć. Živnuli su naravno opet ultrasi i Vinkovčani nakon ovog trećeg pogotka. Brzo će se vratiti u igru Josip Milardović. Još jednom se potvrdilo da je Cibalija karakterna čvrsta momčad. Zabili su pogotke u završnici i Hajduku i Slaven Belupu. Evo ih i ovdje protiv Dinama su ostali do kraja čvrsti u svojoj namjeri da pariraju tim velikim momčadima iz vrha ljestvice HNL-a. Samir. Dolazi Ibanjez tamo po lijevoj strani. On se odlučuje za Slepičku. Slepička, odlična lopta. 4-3! Sevanjić, drugi pogodak, 88. minuta, svake dvije, 82. 84. dobro, ovo je 88. ali 4-3, Sevanjićev drugi pogodak. Šta se ovo događa? Kako objasniti te stvari? Gdje su obrane? Igra se zaista vabank s obje strane, to se mora priznati, ali pogledajmo. Slepička, sjajno proigravanje. Duvnjak u raskoraku. Lukačević više nije mogao pomoći. Nije tu mogao ništa napraviti, niti Burča. I to je 4-3 prednost Dinama. A ovdje traje rasprava Milardovića sa Brunom Marićem. Dobio je drugi žuti karton Milardović i Cibalija će završiti utakmicu bez trenera i s jednim igračem manje. Evo iz ovog kuta ponovno te situacije. Slepičkin prvi veliki potez od kada je došao Maksimir i sjajna mirnoća u ovom završnom udarcu Sivonjića koji je postigao svoj drugi pogodak. 2-0 je imala Cibalija, prosula to. Dinamo krenuo na 3-2, pa Cibalija izjednačila na 3-3 i Dinamo je 2 minute prije kraja zabio 4-3.
Mršić bi se najrađe vratio tamo na teren, na atletsku stazu, da je to ikako moguće. Na nogama su dolje i Kruno Jurčić i Zoran Mamić. Vratio je dosta igrača sada Jurčić, naravno kad je ovako pritisnula Cibalija, pokušava zadržati ovih 4-3. Vjerojatno najšokantnija utakmica u njegovoj trenerskoj karijeri. Vrdoljak nije uspio to ostaviti za Sivonjića i Lukačević će pokušati naći rješenje sa Burčom. Mešić je sada se vratio na poziciju tamo u obrani umjesto isključenog Milardovića. Vrdoljak, odlična lopta prija Sivonjiću, izašao je Burča sa vrata i bio je brži od Sivonjića. Vrdoljak. Vrdoljak, malo su otežale noge vinkovačkih nogometaša, to se mora priznati u ovoj završnici. Dinamo je, čini mi se, osjetio i taj dio i za sada uspijeva to naplatiti. Bišćan. 3 minute sudačke nadoknade još su pred nama. 90. je upravo istekla. Nepunih 80 minuta, Hajduk je bio na vodećoj poziciji, ali evo u završnici utakmice sa Tomečakom i Sivonjićem, prije svega kao dvojicom istinskih junaka, Dinamo preuzima kontrolu ljestvice. Kaleljo, desno ima slobodnog Morales, ali Dinamo nema potrebe žuriti po novi pogodak, važnije im je sačuvati loptu i da što više vremena protekne. Bišćan. Nema više agresivnosti prednjih igrača kod vinkovačkog sastava. Ovdje je skoro pogriješio Tomečak. Lukačević. Kusić. Uzima loptu Morales. Slepička. Desno mu se otvara Sivonjić, ima u sredini Samira, Slepička, Sivonjiće, pa dolazi iz pozadine Morales. Morales ima Ibanjeza na drugoj strani, izašao je Burča i trese se greda, ali još nije prošla opasnost. Morales i okljevao je trenutak ili dva, umjesto da potegne odmah iz prve, mogli smo vidjeti i novi osmi pogodak u Vinkovcima. Ali bez obzira na to kako će završiti još u ovom preostalom vremenu sudačke nadoknade, vidjeli smo ljepoticu HNL-a ove sezone. Sasvim sigurno. Prekršaj na Moralesu. Samir. Širi ruke tu Morales na ovoj desnoj strani čekajući tu loptu. Sivonjić. Kombinirano sa pogodcima u Interu, 11 ukupno ove sezone. Morales odišao prema Slepički, Slepička i pokušao je to zavući ispod Burče, nije prošlo. Skok Roberta Kovača i to su sada već posljednje sekunde, pogledava na sat Bruno Marić i vrlo brzo će se oglasiti posljednji put u ovoj utakmici. Se događa ovoga trenutka i Dinamo se iz 0-2 vratio, okrenuo utakmicu i od Vinkovaca od 5. travnja opet sjedi na vrhu ljestvice. Trče igrači jedan drugome u zagrljaj, posebno ovi s klupe, a razočarani polijegali su Vinkovčani po travi, imali su fantastičnu situaciju. 2-0 nakon 70 minuta igre,
ali su onda sve to prosuli u nepunih 7 minuta, ponudili Dinamu priliku i Dinamo je kao iskusna rutinirana momčad to zgrabio, osjetio, a sada ima problema tamo sigurnosna služba jer je dio Bad Blue Boysa već utrčao na teren, žuri prema igračima da bi proslavio zajedno sa njima ovu pobjedu i povratak na prvo mjesto, a Stanko Mršić ima potrebu nešto još tamo porazgovarati sa Brunom Marićem, raspraviti neke stvari u ovoj utakmici iza koje će ostati sasvim sigurno dosta, dosta veliki tragovi. Moramo se vratiti toj 53. minuti u kojoj je ovaj iskusni sudac koji je tjelesno fantastično spreman, uvijek na licu mjesta, odlično reagirao, dosudio 11 terac, vratio, izvukao loptu izvan 16 metara nakon sugestije svog pomoćnika sa strane. Mislim da sam dobro vidio i da naša kamera pokazuje tu situaciju na pravi način. Prekršaj je bio unutra i tu se ponudila mogućnost Dinamu da dođe do 1-1, ali onda je Pavličić pogodio fenomenalno za 2-0 i onda se Kruni Jurčić ukazao, mlad Ivan Tomečak spasio i njega i Dinamo i otvorio prostor Sivoniću da zaokruži ovu Dinamovu priču danas u Vinkovcima. 18 udaraca Dinama, od toga 12 u okvir, a sjetite se da je u prvom dijelu bilo 4-2 kod Vinkovčana, 4-4, 0-0 su imali što se tiče prvog poluvremena. Evo, od 4 udarca, 2 su otišla u okvir, odnosno u gol, 50% učinkovitosti s te strane, a kod Dinama svi ti silni udarci su se oplodili tek na kraju kada je tjelesno pala Vinkovačka momčad, a Dinamo, zahvaljujući toj kvaliteti koju ipak ima na klupi, znao to realizirati, iskoristio i odlazi s pobjedom iz Vinkovaca. Kapa dolje i Cibali, kapa dolje Stanku Mršiću za sjajnu pripremu svoje momčadi. Fantastična priča su navijači ove utakmice ovdje, osim ovog utrčavanja na kraju, ali sad su se vratili Bad Blue Boysi na svoje mjesto. Jedna prelijepa atmosfera, bez incidenata, sa možda dvije ili tri samo upaljene baklje, od kojih je jedna došla na teren. Jedno iznimno lijepo nogometno okruženje i hvala Dinamu, hvala Vinkovčanima na jednoj sjajnoj predstavi. 7 pogodaka smo vidjeli za nekoliko trenutaka. Vjerujem da ćemo imati trenere u studiju, da ćemo čuti njihova razmišljanja, ali morate shvatiti i Krunu Jurčića koji je otišao podijeliti radost sa svojim igračima jer se izvukao ne iz bunara, nego iz nekakve jame u koju je Dinamo upao 70-80 minuta i nije uspio stvoriti ozbiljnu 100%-nu priliku, pa je onda, nakon što je doživio šok, 2 primljena pogotka, konačno počeo igrati onako kako ta momčad kvalitetom zaslužuje i može i vratio se na vrh ljestvice koju ste vidjeli prije nekoliko trenutaka, ali mislim da nam to naša režija može ponuditi još jedan put, tako da možemo kratko proanalizirati što se događa. Vinkovčani imaju dosta neugodan raspored u nastavku, idu Splićanima pa dočekuju Osijek ovdje, nakon toga putuju u Kranjčeviće u Zagrebu. Dinamo pak nešto lakši, igra protiv Intera i Kroacije i Sesveta sljedeće utakmice, pa onda dočekuje Zadar u Maksimiru, to znači 3 utakmice zapravo u Zagrebu i onda slijede ta dosta teška zahtjevna gostovanja Varaždin, Šibenik i Split do kraja ove sezone. Davor Burča, sjajan, ne može se reći da je kriv niti za jedan pogodak, obavio je lavovski dio posla u trenucima dok je držala njegova obrana, ali kad je počelo curiti sa svih strana, kada su počele se konačno dobivati te lopte sa bokova kod Dinama koji su tako nedostajale u prvom dijelu, ni on više nije mogao spriječiti da Vinkovčani ne dožive poraz. Evo još jednom kompletnih rezultata ovog 24. kola. Osijek Hajduk 1-0, Inter Slaven Belupo 1-0, Croatia Sesvete Šibenik 0-1, Zadar Rijeka 3-1, Vartek Zagreb 1-2, Cibalija Dinamo 3-4, 3 pobjede domaćina, 3 pobjede gosti u ovom kolu i povratak Dinama na vrh ljestvice Hrvatske nogometne lige. Čeka nas, tu smo sasvim sigurno mi to svi zajedno znali koji